Ove amfore koje se nalaze ukopane kod nas u zemlji na našem dvorištu su stigle prošle godine iz Gruzije. Jedino gdje se još rade amfore, znači velike glinene posude zapremljene do 2000 litara ili možda čak i više, je područje Kavkaza. Znači, stari majstori kojih postoji još možda dva ili tri na svijetu mogu proizvesti takvu posudu. Zbog čega je amfora posebne? Zbog čega mi mislimo da naša najbolja vina mogu nastati ako ih radimo u amforama? Zato jer amfora koja je ukopana u zemlju, ako se u nju stavlja najbolje grožđe, znači grožđe kod kojeg se pazilo kako se radi u vinogradu, da su mali prinosi, da je ekološki pristup, tako grožđe samo sa odvojenom peteljkom fermentira u amfori. I nakon fermentacije to vino ostaje u kontaktu sa kožicom i sa košticom tokom cijele zime. Taj proces kontakta kožice i vina se zove maceracija. Znači, to je jedna ultra duga maceracija koja traje otprilike 150 do 160 ili 170 dana. I sa takvim načinom omogućavamo najprirodniji mogući način proizvodnje vina, znači sa minimalnim utjecajem čovjeka. Mi smo tu samo da pratimo kako to vino nastaje, da ga usmjeravamo da odlazi u dobrom smjeru.